pročitat ću pjesmu Ujja iz zbirke Teda Hughesa Rođendanska pisma. Ujja. Uvijek loše vijesti s ploče za Ujju. Sricali smo abecedu, rubili arenu, tvog stola za kavu slovima. 2 cilja. Da, na jednom kraju, ne na drugom. Potom se nagnuli, srednji nam prsti lijeni, na dnu preokrenute čaše, lakomislenost je tamnjela u duboko razumijevanje. S poštovanjem prizvali smo duha. Bilo je lako, kao pecanje jegulja u toploj ljetnoj tami. Ni minuta nije prošla i već je čaša počela njuškati slova, potom i pažljivo kružiti. Napokon, da, nešto je bilo ondje. Duša je ponudila da se imenuje. Polako je izumamila svoje ime. I bila je očajna, utučena, jadna. Nudila je sablasne, mračne odgovore. Svaki odgovor bio je gnjilost ili crvi, ili samo kosti. Ostavila je neobičnu krivnju, sramotan osjećaj opasnosti, dojem da će nam sada trebati dani da nas očiste od zagađenja. Neki okultni džepar prorezao je svilu duše i okrao nas. Ali lako smo to objasnili. Neki izopćenik odbačenog sna pronašao je put do čaše gdje mu je moć udarila u glavu. Bolje da probudimo uzdrmanu vidovitost, zamislimo da smo brujali valnim duljinama svega svijeta, ugodimo Ujju na frekvencije sveznanja, proroštva, traženje pravog duha. Ponovno smo se nagnuli preko ruba slova i zazvali dolje uz denac Ujje. Ovaj put smo čvrstim glasom naveli svoje zahtjeve i dok se čaša šuljala, ponovili smo jasno kvalifikacije za posao. Iznenada nam je staklo uz fijuk gotovo silom otrgnulo ispod prstiju na da. Kao da smo zakačili ribu točno tamo na površini. Ovaj je obećao samo istinu. Da to dokaže, ponudio je da ispuni listić sportske prognoze i u sljedećih 5 minuta učini nas bogatima. Odabrao je 13 neriješenih rezultata. To nije mnogo. Dovoljno, odgovorio je. I bio je u pravu. Ali na samom dnu stupca njegovih 13 pažljivo odabranih neriješenih parova, cijelu gomilu, srušio je samo jedan susret. Odigran prije današnjih. Malo si požurio? Da. Ispričao se. Zakleo se da će drugi put biti bolje. Potom 5 dana tišine, šuljanja unutrini. Napokon odlučan korak, određivanje cilja i tada je ponovno pogodio ukupan broj. 18, točno. Ali onda je njegov odabir ispravan. Samo da nije bio podijeljen i raspršen u 2 grupe u suprotnim smjerovima. 2 ispred, 3 iza, propao kroz sigurnosnu mrežu koju je sam razapeo za njegove greške. Pokazuje previše interesa za pojedine momčadi, traži pobjednike i gubitnike i gubi jednostavnu solidarnost sa istinom. To ti je lekcija, pomislio sam, gledajući kako se njegove tjedne prognoze ruše u nasumično, poigravaju se sa nadama i maštom, čovječnošću i nemirom. Bilo mu je draže razgovarati o poeziji, stvarao je pjesme. Jednu je islovkao. Bezimeno on će biti, mnoštvo kćeri bdjet će mu nad likom, ispirati planinske obronke suzama svojim da napoje spaljene nizine. Je li to dobra pjesma? Upitao sam ga. Ta pjesma, reče jasno, sjajna je pjesma. Njegov najdraži pjesnik bio je Shakespeare. Njegova najdraža pjesma
kralj Lir. A najdraži stih u kralju Liru: nikad, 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 ali se nije mogao sjetiti što slijedi. Mi smo se sjetili, ali on nije mogao. Kad smo ga pritisnuli, kružio je smeteno tada: zašto da ikad ovako zbunjen budem? Odsjekao bih si ruku kao trulu u granu, da me izda ko što me pamćenje izdalo. Gdje je to našao ili je izmislio? Bila je to čudna šala, volio je šale, češće ozbiljan. Jednom dok smo bili tako nagnuti, upitao sam: hoćemo li biti slavni? A ti si ruku naglo povukla gore, kao da ju je nešto zgrabilo odozdo. Suze su ti zablistale, lice ti se zgrčilo, glas ti je pucao, grom i munja u jednom. Želiš se prepustiti blještavilu? Zaista to želiš? Zašto bih htio biti poznat? Zar ne vidiš? Slava će sve uništiti. Bio sam zaprepašten. Mislio sam da sam se pridružio tvojem kružoku ambicija, da zadovoljim tebe i tvoju majku, da ispunim ambiciju tvoje majke, da budemo ambiciozni, inače bih pecao sa stijene u zapadnoj Australiji. Tako se najednom činilo. Plakala si, nisi htjela nastaviti s ujom. Nisam mogao smisliti ništa što bi objasnilo tvoj šok i suze. Samo možda si uhvatila šapat koji ja nisam mogao čuti prije nego što se naša čaša pomaknula. Glas tih i malen: slava će doći. Slava samo za tebe. Slava se ne može izbjeći. A kad dođe, platit ćeš za nju svojom srećom, svojim mužem i svojim životom.